još jedna poruka našim paušalcima. Prag za ulazak u PDV je 40.000 eura. To pogađa mnoge naše ljude, a znamo koliko su rasli njihovi troškovi i sve ostalo. To je potrebno dignuti na 60.000 eura i to ćemo svakako napraviti za sve naše obrte, za sve naše paušalce. I politika koja će se voditi ekonomska neće ići u korist velikih, nego u korist malih i srednjih poduzetnika koji su kičma ne samo naše gospodarstva, koji čine i u cijeloj Europi gotovo 80% radnih mjesta. Dakle, ne velike korporacije, ne tajkuni, nego mali i srednji poduzetnici koji su kičma razvoja Hrvatske. A naravno i paušalni obrti, tu želimo također te ljude potaknuti. Jer znamo koliko je teško uopće ući u nekakav biznis i treba dati ljudima prigodu, tim paušalcima, dakle da mogu preživjeti prije tog ulaska u sustav PDV-a i razvoja svoga biznisa. I nećemo to zaboraviti, to sigurno nećemo zaboraviti jer smo se tu pokazali kao pokretačka snaga u borbi protiv korupcije, obračun s korupcijom. Pokazuju ozbiljna istraživanja da milijarde gubimo zbog korupcije. Sav taj novac ćemo usmjeriti prema našim građanima, prema našim obrtnicima, prema našim poduzetnicima. I tu je Most jedina garancija. Snažan obračun s korupcijom, HDZ u oporbi, ali ne i ove lijeve globalističke politike koje ne znaju, nažalost, ništa ni o ekonomiji, ali ni onim vrijednostima koje su važne svakom Hrvatu. Ako ima kakvih pitanja, tu